Evo, dakle, veliki požar jučer na Zrinjevcu, spekulira se o struji kao uzroku, može li se išta o tome sada već reći? Da, kasno navečer dobili smo informaciju o požaru u Berislavićevoj ulici, dakle policija je odmah došla na mjesto događaja. Naravno da je primarno osigurati samo mjesto događaja, odnosno osigurati sigurnost građana i samog mjesta. Zatvorili smo okolnu ulicu, odnosno još uvijek je zatvoreno u ovom trenutku i sama Berislavićeva. Radi se ono što možemo sad do sada potvrditi o požaru krovišta, dvije zgrade, uglavnom su poslovni prostori u tom objektu, međutim nagorjela su i dva osobna stana, to bi bilo negdje preko 1500 kvadrata krovišta. Ono što je bitno da je požar ugašen i u ovom trenutku je ekipa za očevide Policijske uprave Zagrebačke na mjestu događaja sa jednim ciljem, a to je naravno dokazati i istražiti što je bio uzrok tog požara. Dakle, govora za sada još o mogućim uzrocima ne. Bilo bi neprofesionalno u ovom trenutku dok je očevid u tijeku bilo šta prejudicirati, morat ćemo pričekati da struka kaže svoje.